jedan arhiva je već tradicionalno preko 20 godina i održavamo svaki godine, na priče da smo ostali usamljeni u toj praksi, zajedno smo započeli svi arhive, ali smo nekako uspjeli istrajati u svom tome, pa tako i ove godine uz nesretnu pandemiju pripremili smo određeni program. Program smo prilagodili ove godine 30. obljetnici u početku Domovinskog rata na prostorima i u skladu s tim je i tema izložbe koju evo uobičajeno postavljamo u tom prigodom. Vlasništvo dio je arhiva u Sisku, znači iz zbirke fotografija novina fizičkog jedinstva, odnosno fizičkog tjednika, zatim dio je vlasništvo Hrvatskog memorialno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata, a dio su nam ustupili vojnici fotomateri, odnosno bivši fotoreporteri koji su ujedno izravni svjedoci zbivanja 91. na ratištu 91. 59 fotografija, u biti gledali smo da fotografije ne prikazujemo kompletan, odnosno cjelokupan cjelokupno događanje na Banovinskom ratištu, već u to u biti kolaž događaja sa ratišta, dakle, bilo mi je važno da prikažemo prijateljstvo među vojnicima, svakodnevica sa bojišnice, odnosno iz prve linije fronte i sa pozadine, i da prikažemo patnje prognanika, znači rezultata posljedica rata, žrtve rata. Puno više fotografije iz 95. jer, kažem, teško je bilo 91. ići na taj prostor gdje se ratuje, ne? Tako da u biti smo malo bili skučeni sa izborom fotografija. Eto, uspjeli smo dobiti ono što nas je zanimalo i što nam je bilo interesantno. Ovo je jedin otvorni grad, u tom razdoblju su se posjetitelji izložbe u mogućnosti pogledati i zadirati naše arhivske spremišta, vidjeti neke druge dokumente, arhivne koje je češće dugo trajno. Osim toga pripremili smo film koji je sastavljen iz izbornih dokumentarnih snimaka. Sveli smo ga na 30 minuta, tako da bude predlog za naše mlađe generacije. I pripremili smo prigodnu prodaju izložbe našeg stanja.